bolja Crna Gora. Promjene za tvoje dobro. Promjene za tvoje dobro. Neću nikoga moliti, ni na koga apelovati njegovu svijest i tražiti da zaokruži na glasačkom listiću ovu ili onu listu, ovu ili onu grupaciju, ovu ili onu doktrinu, ovu ili onu koncepciju. Samo bih vas molio, kad izađete na glasačko mjesto, sjetite se vaših slavnih predaka, nemojte ih obrukati, nemojte se osramotiti pred vašim potomcima i neka vašu ruku vodi savjest. Hvala. Mi smo ljudi prirodni spoj. Svi smo u istom broju i u istom stroju, bez obzira kako se prozivamo i što radimo. Mi smo ona principijalna koalicija koja poštuje i pravdu i pravdu, koja će da u Crnu Goru temelji najveće demokratske norme. Mi smo programska koalicija. Ima li rabote Đukanoviću koju nismo bili u pravu, što smo ti zborili o kapu i o željezari i o autoputu i elektroprivredi i hiperinflaciji i svemu ostalom? Sve smo bili u pravu. Zato hoćemo mandat. Ja bih želio samo da vas zamolim da do 23. maja uložite napora koliko možete, da razgovarate sa svakim čovjekom u opštini Danilovgrad. Imamo dobru priliku. Na dohvat smo cilja koga čekamo dugo. 308 godina. Crna Gora nikada nije demokratskim putem smijenila svoju vlast. Sada imamo tu priliku. Mi možemo da budemo ta generacija. Molim vas, uložite energiju. Malo nam nedostaje da osvojimo ono što nam pripada. Živjeli Danilovgrađani. Ne treba mi niti jedan jedini glas oni koji su glasali DPS. Trebaju nam svi oni koji su glasali opoziciju. I trebaju nam svi oni zato da se nismo ujedinili što su ostali kući. Dovoljno, to je većina u Crnoj Gori. A ove druge, vrlo brzo ćemo prepoznati dan nakon izbora. Ti drugi će biti prvoborci. Zato je obaveza svih kandidata za odbornike da dobro zapamte ova lica ovdje. Jer ovi ljudi ovdje su heroji onog historijskog trenutka gdje se nalazi danas Crna Gora. Treba da se vrati Crna Gora onog gdje je bila. Gdje je bila do 1990. godine u najljepšoj državi na svijetu koja se zvala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. Živjeli mi u zdravlje se gledali 23. maja svi na izbore za okruživom broj 3. Živjeli mi! Bolja Crna Gora. Promjene za tvoje dobro.